hoćete, idete ovdje, idete sve ravno, uredi i podešeni svijet. Ako idete sve, evo ovako bude. Evo cijeli. Outside 3, dvotačkanica, zvonec, kako to vidjeti ide. Minec rap, izvinjavam se, minec rap, dvotačka, air i zarez. Koristi podešen svijet, idete gotovo, idete ovo, ne isključite, znači idete gotovo i pritisnite na pranovi svijet. Inače, upadost u voju. Lepo. Evo sad ćemo da probamo da poletimo odmah na gore. Cigranje svijeta, hajde. A ne mood, volim da ti bum leti. Sad gdje se puno plaho. Evo ga, uspio sam poletit. Nisam. Tako. Čekaj. Znaš se da je lijepo vidjeti vazduha. Kad to sve vocka. Minec rap i koji vi još ne volim. Evo, solidno stavljam je raz i stol. Raz to evo ovdje. I nadam se da ste uživali u klipu. Nadam se da se to svidio. Ostanite za još više tutoriala i